Bog, u ovom videu govorimo o vaginalnoj kandidijazi. Ujedno je poznata kao vulvovaginalna kandidijaza ili kao gljivična infekcija. To je vaginalna infekcija sa kandida vrstom. Kandida je inače gljivica. Postoji više vrsta kandida gljivica. Jedna od njih je poznata kao Candida albicans i ona je jedna od najčešćih gljivičnih infekcija. I pojavljuje se gotovo u 90% svih slučajeva. Krajnji ishod je da te gljivične infekcije uzrokuju ono što mi zovemo vulvovaginitis. Ono što to znači je da su vulva i vagina upaljeni. U slučaju da je tu upalo napravila kandida, onda ćemo na nalazima napisati da se to zove Candida vulvovaginitis. Kao što vidite, ovo stanje se može opisati na različite načine, ali mi ćemo za potrebe ovog videa koristiti skraćenice VCV. Ovo je slika kandide i kandida može biti čak i dio normalne flore vaše vaginalne. To znači da se ta bakterija može naći na površini ljudske kože i može biti dio vašeg normalnog mikrobiološkog svijeta i ne izazvati nikakve reakcije. Jedni od najčešćih razloga aktivacije te bakterije je pad imuniteta ili nekakvo probijanje kroz epitelne stanice vaše kože. Ova vrsta kandida infekcije inače može penetrirati vaginalnu sluznicu. U kasnim dijelu ovog videozapisa ćemo proći zašto do toga dolazi i kako do toga može doći. Ali svejedno, jednom kada kandida probije epitelnu i sluznu vaginalnu zaštitu, dolazi momentalno do upale same vagine i vaginalnog okolnog tkiva, ali tu dolazi naš imunitet koji momentalno pokušava spriječiti upalu sa svojim obrambenim imunostanicama. Obrambene stanice koje će momentalno doći pomoć vaginalnoj sluznici su monociti i polimorfonuklearni leukociti. Te dvije vrste stanica će naravno doći odmah i pokušati obraniti naš organizam od infekcije, ali samim time će automatski i proizvesti druge upalne procese, nažalost. Naravno, postoji tri osnovna stanja upalna što se tiče kandide i same vagine i vulve, a to su akutna upala, kronična upala i upala koja se ponavlja konstantno. Ovo stanje o kojem pričamo inače je vrlo česta pojava. Ovo medicinsko stanje je toliko rašireno da u jednom trenu preko 70% svih žena je sigurno imalo kandidu, a 5 do 6% žena od ukupne populacije češće oboljeva od ove bolesti. Idemo sad pogledati koji su to rizični faktori. Prva grupa su osobe koje imaju preveliku proizvodnju estrogena. Tu mislim na hormon estrogen kod žena. Neka od stanja kada se estrogen previše proizvodi je stanje trudnoće. Kod ljudi sa prekomjernom tjelesnom težinom također dolazi do proizvodnje prevelike količine estrogena. Također pacijenti koji su na hormonalnim terapijama isto su skloniji pojavi kandide, zato što neke hormonalne terapije koje koriste lijekove, u sebi ti lijekovi sadrže estrogen. Ne moraju biti svi, ali neki da. Također ovdje je jako važno navesti da ako koristite kontracepcijske tablete, stariji modeli kontracepcijskih tableta u sebi imaju veće količine estrogena. Dijabetičari tipa 2 su također jako skloni i podložni da se kod njih razvije kandida. Također postoji jedna posebna grupa ljudi koja može koristiti lijekove koji im pomažu na jedan način, a na drugi način im rade imunorepresiju. Tako da ti ljudi imaju niži imunitet i isto su skloni pojavi kandide. Također, korištenje širokospektralnog antibiotika može dovesti do uništavanja kompletno svih bakterija u vašem vaginalnom prostoru, ali i onih dobrih, pa uslijed toga dolazi ponovo do pojave kandide. Sad možda vama smiješan razlog, ali nošenje uskih gaćica potiče također ambijent za razvoj bakterije kandide. Isto kao i toliko popularno lijepljenje dnevnih uložaka u kojima praktički se stvari fermentiraju unutra, pa onda imaju onaj miris kad ih skinete. Miris koji vi osjetite u dnevnim ulošcima vašim je miris bakterija koje su se usmrdile. Isto tako ima način izazivanja pojave kandide kod krivog brisanja samog vaginalnog prostora u krivim smjerovima. Zato su za cure najbolje obične 100% pamučne gaće i ništa drugo. Morate shvatiti da dole postoje sluznice, koža i sve ostalo, ne možete lijepiti dnevne uloške na gaće i onda sve skupa sebi prilijepiti i čuditi se ako dobite boleštine jer vam koža ne diše i sluznica, i što se onda manifestira kao smradom iz vašeg vaginalnog prostora kada skinete dnevni uložak.
taj neugodan miris nije proizvod kapljica urina nakon vašeg pišanja, nego pojave bakterija, budući da ste zatvorili mogućnost da vam tkivo diše sa plastičnim ili kojekakvim dnevnim ulošcima koje ste zalijepili na gaće. I tu postoji još jedan veći problem kod vaginalnih usana. Jednom kada lijepite dnevne uloške malo duže vrijeme, a ne samo za hitne slučajeve par puta godišnje, ako lijepite konstantno, onda na mjesečnoj bazi si kupujete dnevne uloške, budite sigurni da ćete si promijeniti i sam miris vaših stidnih usana i nećete baš to više tako lako oprati sa sapunom kad ćete trebati da vam fino miriši. Jer koža će naravno pobrati miris svoje okoline, a vi ako sjedite ili nosite dnevne uloške po cijele dane, budite sigurni da će koža poprimiti sasvim drugačiju pH vrijednost, a automatski time promijeniti svoj bakterijski sastav, a promjenom bakterijskog sastava vaših stidnih usana dolazi do promjene samog mirisa dole. Tako da ako vam ulošci nemaju miris na urin, nego na nešto drugo poput ribe i ostaloga, to vam je najbolji znak da prestanete koristiti dnevne uloške i neko vrijeme pređete na obične pamučne gaće. Iako ovo slušaju možda neki ljudi muškog roda, ono što moram reći da Candida nije spolno prenosiva bolest. Znači, nije spolno prenosiva bolest. Ako vaša cura, žena ili bilo ko ima iscjedak i dobiva antibiotike, to nije spolno prenosiva bolest. To je bolest koja se pojavi uslijed pada imunosustava ili promjene mikrobioflore u samoj vagini ili sluznici. Ovdje moram dodati također jednu napomenu za iznimno zdrave cure koje drže do sebe, vježbaju, paze šta jedu i sve ostalo. Ukoliko im se desi par stresnih situacija ili par stresnih dana ili neki jako veliki stresni događaj, on je sposoban srušiti imunosustav i automatski time dozvoliti prevlast Candide nad vašom normalnom bioflorom koju dolje imate. Znači, stres je isto jedan od velikih faktora. Idemo sada pogledati koji su to simptomi akutne upale. To je razdoblje kada pacijent prvi puta počne osjećati infekciju. A simptomi su svrbež i vaginalno peckanje, kao i pojava vaginalne bijele sluze, kao i simptom poput peckanja dok piškite. Ovi simptomi mogu biti čak i više jače izraženi pred samu menstruaciju. Pacijenti se katkad žale i na katastrofalno pojačavanje simptoma nakon spolnog odnosa. Idemo sada pogledati kako je to kronično stanje Candide. To će ukratko biti još gore stanje u svakom segmentu od svih ovih prije koje smo opisali. A to uključuje još veći iscjedak, puno veće otekline, kao i jako teške posljedice svrbeži i peckanja. Pojava ovakvih komplikacija je učestala kod dijabetičara tipa 2, kod starijih pacijenata i kod osoba koje su imunokompromitirane. Što se tiče same dijagnoze, dijagnoza se postavlja u klinikama. Ali najčešći slučaj je da prvo pacijent sam sebi postavi dijagnozu i onda već kad je primijetio da se možda radi o Candidi, posjeti liječnika, da se to potvrdi na kliničkoj dijagnozi. Ovdje će se već na kliničkoj razini ustanoviti pH vaše vaginalne sluzi, što je kod pacijenata sa Candidom uobičajeno da je pH vaginalne sluze ne nalazimo ispod 4,5, 4 i tako dalje. I nakon kronične ostaje nam još i anamneza ponavljajuće Candide, Candida koja se konstantno svako malo vraća, otprilike oko 4 puta godišnje. Jednom kada je ispravna dijagnoza postavljena, idemo pogledati kako se ona najčešće tretira. Najčešće se koriste antigljivični lijekovi. To su uglavnom lijekovi koji napadaju samu staničnu stjenku Candide i onemogućavaju daljnje razmnožavanje. Najčešći oblici tih lijekova su da se primjenjuju oralno ili putem nekakvih kremica. I kod nas takvi lijekovi najčešće u nazivu svojem u zadnja 3 slova imaju ZOL, Z-O-L. Naravno, postoje još mnogi drugi načini tretiranja Candide i lijekovi za istu, pa je najbolje da se obratite svojem liječniku opće prakse da vas pregleda i uputi dalje. Hvala na vašoj pažnji, čuvajte se, čuvajte svoje zdravlje i hvala vam još jednom. Bog! Sviđa vam se ovaj video? Biće ih još. Pretplatite se tu, na naš kanal. Besplatno je. I naravno lajkajte. Hvala vam!